Pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam pokazati kako radim čokoladni tart. Potrebno mi je 300 grama čokoladnih čajnih keksića. Izmrvit ću ih u sjeckalici. Ovdje imam 100 grama otopljenog maslaca. I sad ću pomiješati keks i maslac. Smjesu ću istrest na kalup promjera 26 cm. I sad ću smjesu dobro utisniti u kalup. Ostavit ću u frižider nekih 30 minuta da se dobro stisne. Ovdje imam 320 ml vrhnja za šlag. Koristim vrhnje od 36% mliječne masti. Vrhnje ću zagrijati na laganoj vatri do vrenja, ali ne smije provriti. Vrhnje mičem sa ploče točno prije nego što će provriti. Dodajem 160 grama čokolade za kuhanje i 160 grama mliječne čokolade. Dodajem i 75 grama maslaca na sobnoj temperaturi. Vanilin šećer i prstohvat soli. Ostavit ću tako da stoji oko 1 minutu i onda ću to miješati sve dok mi smjesa ne postane glatka i dok se sve ne otopi. Ostavit ću 10 do 15 minuta da se prohladi. I sad ću to izlit na podlogu od keksa. Ako vam ostanu mjehurići zraka, možete ih razbiti sa čačkalicom za zube. I tart je gotov, ostavit ću ga u frižideru preko noći da se hladi. Kad je tart dobro prohlađen, vadim ga iz kalupa, kao što vidite ide skroz jednostavno. I spreman je za posluživanje. Možete ga ukrasiti, poslužiti sa šlagom, jagodama ili nečim drugim što volite.